Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Pozivam primarius Janković Katalinić da nas upozna sa najnovim brojkama. Izvolite. Dobar dan. Evo, u protekla 24 sata zabilježili smo 1313 novih slučajeva osoba pozitivnih na koronavirus, tako da trenutno imamo broj aktivnih slučajeva 15.699. Sveukupno od 25. veljače pa do danas to iznosi 85.519 osoba. Od početka epidemije testirali smo 624.393 osobe, u protekla 24 sata 4.861 osobu, što daje postotak pozitivnih od 17,15%. Na bolničkom liječenju je 1.816 osoba, od kojih je evo 191 na respiratoru. U odnosu na protekla 24 sata, to je 13 više. Istovremeno, u bolnicu smo zaprimili 166 osoba, a otpušteno je 75 osoba. Do sada se oporavilo 68.738 osoba i u posljednja 24 sata je bilo oporavljenih 2507. Nažalost, evo i u protekla 24 sata imali smo 33 preminule osobe, što daje ukupnu brojku od početka epidemije 1082 preminule osobe. U samoizolaciji je nešto manje, 35.071 osoba. Hvala. Čuli smo danas izvješće od stožera i čuli smo zapravo da imamo 1313 novih slučajeva. U odnosu na prošli ponedjeljak, to je ponovno manje slučajeva nego što smo imali protekli, znači prije tjedan dana. Dakle, rekla bih da i dalje možemo govoriti o tom jednom usporenom rastu. U brojnim županijama je zabilježen manji broj slučajeva nego obično, ali ne bih to elaborirala kao osobit uspjeh obzirom da je ipak riječ o ponedjeljku i da je karakteristika da se tijekom vikenda nešto manje i testira. Zato bih radije pričekala da vidimo ovaj tjedan i da možemo biti sigurni i trebali poduzimati neke nove mjere ili ne. Mogla bih samo još dodati da smo u razgovorima sa županijama koje imaju visoku stopu incidencije, da bismo provodili ciljano u određenim populacijama brze antigenske testove, ali evo, to je samo najava i za sada se radi na tome da se uspostavi taj sustav kontrole epidemije pomoću brzih antigenskih testova. Hvala. Evo, izvolite, možete postaviti pitanje. Dobar dan, Vojislav Macoko, Index.hr. Pojavili su se glasine o nekim masovnim planiranim masovnim testiranjima, prvenstveno u gradu Zagrebu, pa ako nam možete kazati, postoji li takav plan da se testira masovno, dakle veliki, veći broj nego do sada, i koji su bile ciljane skupine? Ako mogu, ja na to odgovoriti, a onda me može naravno dopuniti struka. Mi jesmo u kontaktu sa kolegama iz gradskog stožera, prije svega nastavnog zavoda Andrija Štampar. U ovom trenutku mislim da još oni nisu donijeli neku konkretniju odluku i bilo bi dobro da je oni iskomuniciraju zbog toga što su zakazali za danas sastanak gradskog stožera gdje će još razmatrati te detalje. Dakle, ono kako mi vidimo testiranje antigenskim testovima
je sigurno nešto što može pridonijeti brzoj trijaži, pogotovo osoba koje su zaražene i koje su zarazne za druge, to je barem iskustvo koje je pokazalo se u drugim zemljama. Dakle, kad govorimo o tim simptomatskim slučajevima, to sigurno može pomoći i vidjet ćemo kako je to zamislio Zagreb, onda ćemo o tome naravno razgovarati konkretnije. U svakom slučaju mislim da se time može postići ubrzavanje detekcije onih građana, onih slučajeva koji su u zaraznoj fazi epidemije, dakle u fazi kad mogu zaraziti druge. Što se tiče ovih drugih dijelova tih testiranja, pogotovo asimptomatskih, tu su pokazatelji takvi da se vrlo mali broj takvih otkrije sa ovim testovima. Što se tiče negativnih, to je već više puta rečeno, oni bi morali svi ići na ponovno PCR testiranje kako bi se zapravo stvarno potvrdilo jesu li ili nisu negativni. Ima li Hrvatska uopće kapacitete da provede testiranje kako je prije koliko tjedan dana provela Slovačka? Pa ovo kako je zamislio Zagreb, a na tom tragu je razmišljao i promišljao i krenuo u to testiranje Hrvatski zavod za javno zdravstvo, to je prije svega usmjereno na slučajeve koji su simptomatski i mislim da je to najveća vrijednost ovih brzih testova. A što se tiče ostalih, dakle i asimptomatskih i onih koji su negativni na antigenskim testovima, nismo sigurni da je to neki veliki doprinos. Naravno, sve je doprinos, međutim, s obzirom i na kapacitete koji objektivno postoje, s obzirom na činjenicu da, ako se ne varam, nekih 17% proračuna Ministarstva zdravstva ide uopće na testiranje, tu moramo biti racionalni kod odluka. Ovo 17%. Izvolite. Dobar dan, Valentina Baus, Dnevnik Nove TV. Što se poduzima u nadzoru provođenja mjera? I imate li vi konkretno saznanja da neki noćni klubovi krše mjere koje je stožer donio? Jeste li napisali neke kazne? Pa mislim da je na prošloj sjednici vlade bilo data informacija da su 24 prekršajne prijave podnesene protiv pravnih osoba iz domene ugostiteljstva i naplaćene nekih 600 i nešto tisuća kuna kazne, ako se dobro sjeća tih brojki, to je bilo prije nekoliko dana. Što se tiče ovih ilegalnih okupljanja, tu će se još dodatno angažirati i policija i civilna zaštita, naravno i državni inspektorat. I ja vas pozivam, evo pozivam sve koji imaju informaciju da se bilo gdje održavaju takvi ilegalni partiji, što se tiče onoga što je i danas objavljeno u nekim hrvatskim medijima, tu je policija već se pokrenula u smislu izvida i molim evo sve da ne bismo kaznili sve ugostitelje, sve oni koji su se angažirali u primjeni epidemioloških mjera, sve one koji su uložili i sredstva da bi bili u stanju održati svoje poslovanje. Pozivam sve građane, sve vas, medije koji imaju informaciju o tome da se bilo što odvija ili izvan predviđenog radnog vremena ili na nekim ilegalnim lokacijama, da obavijeste o tome ili policiju ili civilnu zaštitu ili državni inspektorat i sigurno će se djelovati, i to vrlo strogo. Evo još jedno pitanje za vas. Jesu li neke odluke stožera koje ste donosili bile opravdane obzirom na epidemiološku situaciju, primjerice Vukovar, procesije, proslava Velike Gospe, da se vratimo nekoliko mjeseci unazad? To su odluke, a to smo već više puta iskomunicirali, koje se tiču događaja koji traju i manifestacija od par desetaka godina do stotina godina i teško je reći da će se tradicija
barem u jednom dijelu kad govorimo o današnjoj situaciji, tek tako da će nestati. Dakle, ponavljam, mi smatramo da je odgovoran pristup upravo to anticipirati da će se nešto dogoditi i isprobati, kao što je u slučaju Vukovara, stvoriti određene epidemiološke okvire kako ne bismo došli u situaciju da se to dogodi, a onda nas opet vi na presici pitate kako to niste predvidjeli, pa mogli ste, svi znaju da će tamo ipak netko doći. Dakle, radi se na provedbi tih protokola. Danas je županijski stožer civilne zaštite Vukovarsko-srijemske županije donio odluku o zabrani rada ugostiteljskih objekata od 6 do 00:18. Dakle, to je još jedna mjera koja bi trebala ići u smjeru smanjenja mogućnosti infekcije, a i poticaja svima da obilježe dan sjećanja na Vukovar, na žrtvu Vukovara, na žrtvu Škabrnje u svojim domovima uz paljenje svijeća. Dobar dan, Nikola Zagora, 24 sata. Evo, jučer ste imali sastanak u Banskim dvorima. Rečeno je, ukoliko se ovaj visoki broj novozaraženih ne smanji, da će se ići u nekakve strožije mjere. Pa ako nam možete reći o kojim mjerama se za sada razmišlja i kad bi se one mogle uvesti? Pa naravno, evo, kao što ste i sami kazali, čuli ste i primarius Bubaš, dakle, mi ćemo ovaj tjedan, nakon što je taj rast, stope rasta novozaraženih su puno manje nego što su bile prije nekoliko tjedana, međutim, kao što je i jučer rečeno, nas ne zadovoljava situacija da stope više nisu prevelike, odnosno da je taj rast mali, već mi moramo ići prema smanjenju. Ukoliko u ovom tjednu ne budemo bilježili početak nekog trenda smanjenja novozaraženih, onda bi razmotrili neke nove mjere. U ovom trenutku ne bi govorio konkretno o tim mjerama, međutim, znate i sami da se one odnose i mogu odnositi na dodatnu restrikciju broja ljudi koji se mogu okupljati i eventualno skraćenje rada određenih djelatnosti, uključujući naravno i mogućnost, ali i obvezu da se radi što više od doma, odnosno timski rad, smjenski rad tamo gdje nije moguće samo jednostavno skratiti radno vrijeme zbog prirode posla. Hvala. Moje drugo pitanje je za ministra Beroša. Slažete li se vi s tvrdnjama da nam je broj novozaraženih i broj umrlih stabilan, ako vidimo situaciju zadnjih dana kada imamo po 30-40 preminulih dnevno, to je ono zaista ogroman broj, i da li u taj broj pribrajate one koji su preminuli izvan bolnica, primjerice u domovima za starije, koliko uopće takvih slučajeva imamo da je došlo do toga? Hvala vam na pitanju. Dakle, izvjesno je da je broj novozaraženih, isto tako hospitaliziranih i umrlih, relativno visok. Međutim, moramo isto tako znati da ako gledamo ovaj drugi val koji je pogodio cijelu Europu, da je Hrvatska s obzirom na broj aktivnih slučajeva na 1 milijun stanovnika, a naš današnji broj je 400-123, u vrhu u Europi, dakle među 7 najboljih zemalja uz Finsku, Estoniju, Dansku, Latviju, Njemačku i Cipar. Situacija u Sloveniji i Austriji je duplo teža, situacija u Italiji i Češkoj 3 puta teža, u Francuskoj 7 puta, u Belgiji 10 puta. To su određene činjenice. Isto tako svjedočimo da početkom jeseni lošijeg vremena, unatak 6 do 7 tjedana, u prva 3 tjedna broj novozaraženih se udvostručavao. Bilo je preko 100% više novooboljelih. Međutim, nakon što su 26. listopada uvedene mjere, već u prvom tjednu broj novozaraženih je pao na 40%.
nakon toga na 4,2, pa potom 7,7%. Kao što je potpredsjednik rekao, nismo zadovoljni ni tim brojevima i razmišljat ćemo o daljem poduzimanju akcija. Međutim, ipak sve skupa govori da je situacija na neki način stabilna. Ono što čitavo vrijeme govorimo, a to je da će, nažalost, broj preminulih biti sukladan broju hospitaliziranih, jer znamo otprilike da je broj hospitaliziranih 8,5 do 9,5 u odnosu na broj novozaraženih. Nadalje, od njih imamo određeni postotak, a to je opet između 8 i 10%, koji će biti teško bolesti i, nažalost, određeni postotak otak ljudi koji će umreti. Kao što sam rekao, u niz navrata svaki izgubljeni život je jedan život previše i moramo raditi sve da spriječimo i novo zaražene i postotak hospitaliziranih i na taj način umrlih. Najveća odgovornost je na svima nama samima. Isto tako želim vrlo jasno reći, ako uspoređujete naše mjere sa europskim mjerama i s obzirom na ovo što sam ranije rekao, dakle, sa blažim mjerama postižemo, neću reći bolje, ali jednake, ako ne bolje, rezultate. Osvrnite se samo u našem bližem okruženju. Prema tome, mjere su balansirane. Mjere su tu da ih poštujemo. Ukoliko bi ih svi skupa poštivali, brojevi bi nam bili puno, puno, puno bolji. Prema tome, dajte da sad još dodatnom našom odgovornošću upravo polučimo to da ne moramo pooštravati mjere. Evo, to je nekako osnovna poanta. Što se tiče preminulih izvan bolnica, imamo takvih? Svi preminuli koji umru jasno od COVID-19 infekcije se pribrojavaju broju umrlih. I ako se sjećate, nažalost, prvog preminulog u Republici Hrvatskoj, on je preminuo izvan zdravstvene ustanove, a bio je uključen u broj. Hvala vam. Ruža Išto, Hrvatska televizija. Ministre, možete ostati. Evo, danas imamo manje novozaraženih, no mi svaki dan bilježimo više hospitaliziranih. Kako vi trenutno ocjenjujete situaciju u zdravstvenom sustavu? I govorili ste o umrlima. Dakle, samo u studenom 47% umrlih je od ukupne brojke koju imamo u Hrvatskoj. Hvala vam na tome pitanju. Vi ste pogodili bit, međutim, čitavo vrijeme govorimo da broj hospitaliziranih nije rezultat današnjeg broja novozaraženih, nego broja novozaraženih otprilike 2 tjedna prije. To je ono što je osnovno i što nam omogućava na neki način da planiramo kapacitete i da planiramo premještaj radnika, respiratore i svega ostalog. Ono što, kad ste me već pitali, imam podatke, nisam htio sam iznositi ih. Recimo, u Splitu u ovom trenutku, samo ću govoriti o respiratorima, imamo zauzeto 16,33% respiratora, u Rijeci 23,64%, u Osijeku 43,28%, u Dubravi 56,41%, posto respiratora, od njih 78, te u klinici za infektivne bolesti 50. Što ukazuje da imamo još rezervnih kapaciteta, međutim, kao što rekoh, broj novohospitaliziranih u direktnoj je relaciji sa brojem novozaraženih pred 2 tjedna i ako želimo pomoći da smanjimo taj broj, moramo se odgovornije ponašati. Hvala vam i gospođo Bubaš, ja vas lijepo molim, ako biste samo još malo objasnili ovo o čemu ste malo prije govorili, a tiče se brzih antigenskih testova, rekli ste da će se provoditi ciljano, gdje i kada? A tu vam kuharicu neću danas otkriti. Hvala na pitanju, ali razmišlja se o tome, zato što u nekim županijama imamo specifične situacije gdje bilježimo slučajeve koje možemo povezati čak i sa jednim obiteljskim okupljanjem koje je bilo u 9. mjesecu. Dakle, kada biste se sad prisjetili ovoga što ste čuli od ministra Beroša, što ste čuli od potpredsjednika Božinovića, mislim da se svi previše ponavljamo. Ja bih voljela kad biste vi mogli doći sada na ovo mjesto tu, pa možda nekim drugim riječima javnosti uputiti ili svojim riječima uputiti kao novo lice možda i glasnogovornik ili HRT-a ili možda na današnji dan ovog stožera, pozvati ih da se pridržavaju mjera. Jer vidite, ako možemo danas govoriti o tome da u jednoj županiji krčka epidemija i nije se smirila od 9. mjeseca i jednostavno se seli na one nezaražene stanovnike te županije,
onda je to podatak koji recimo mene zabrinjava, uz to ako uzmemo u obzir da od 9. mjeseca mi ponavljamo ovu pjesmicu molim vas pridržavajte se mjera cijelo vrijeme. Dakle, nije poanta samo fizičkog razmaka, nije sad više poanta niti prozračivanja. Mislim da smo došli do toga da treba voditi računa i o socijalnom distanciranju. Koliko god možda ono nepopularno zvučalo, ali moramo smanjiti broj kontakata koje ostvarujemo. Za neke naše mlade pripadnike stanovništva u tim županijama je to možda malo teže, jer naravno da mladi se i vole družiti, ali tko ne voli, samo nije vrijeme za tako bliske kontakte i za ostvarivanje jako puno kontakata. Upravo iz tog razloga razmišlja se da bi se u nekim županijama, naročito dakle sjeverne Hrvatske, da bi se provelo ciljano u određenim subpopulacijama, da bi se provelo brzo antigensko testiranje, da se otkrije zapravo na jedan brz način, da se otkriju oni koji prenose zarazu i da ih se izolira, tako da se smanji broj slučajeva, a da onda ne bismo mogli elaborirati više o visokom broju hospitalizacija i umrlih. Hvala vama. Anja Perković, N1 televizija. Evo, pitanje za doktoricu Bubaš, ako može, još malo pojašnjenja. Kažete, ciljana masovna testiranja tamo gdje je visoka incidencija zaraze, dakle i sjever Hrvatske. Bi li se onda takva testiranja radila primjerice u domovima zdravlja ili na koji način bi se ona mogla provoditi? Pa rekla sam već da vam kuharicu danas neću otkriti. Nisu to masovna testiranja i nipošto ne bi to sličilo na Slovačku. Dakle, resurse koje imamo moramo pametno koristiti i ne se preopterećivati, nego zapravo ciljano provoditi tako da upotpunimo mjere koje su na snazi i još dodatno i sa time da se postigne taj bolji i brži učinak kontrole epidemije, odnosno da se smanji ovaj rast koji govorimo da je sada usporen, da bismo jednog dana imali šansu govoriti o konkretnom padu. Kada bi to moglo biti, to ne znamo. Ne, pazite, takve stvari treba pažljivo isplanirati, to se sigurno ne događa stihijski, tako da zaista bilo bi sada vrlo neozbiljno da ja ovaj čas elaboriram na vaše pitanje takve detalje. Hvala vam. I može pitanje za ministra Beroša, obzirom na onkološke pacijente i na uspostavu call centra, koliko ste zadovoljni s tim centrom, kako on funkcionira, koliko je bilo poziva i koliko je riješenih slučajeva? Hvala vam. Dakle, ovako, briga za onkološke pacijente u našem fokusu i upravo zato je u petak u 8 sati ujutro pozivni centar krenuo sa radom. Do jutros je bilo preko 720 upita. Ono što je za mene osobno ohrabrujuće da preko 92% od tih upita se odnose na problematiku KB Dubrava, a ne i na ostali onkološki aspekt pitanja koja sigurno očekujem da će biti prisutna. To nam jednostavno potvrđuje činjenicu da moramo ustrojiti jedan novi poslovni proces oko bolesnika koji su bili predviđeni za liječenje i terapiju u KB Dubrava i jednostavno sve druge zagrebačke bolnice prilagoditi novim uvjetima funkcioniranja. Zahvaljujem svim ravnateljima zagrebačkih ustanova koji su prihvatili svoj dio tereta. Danas imamo u dva još jedan sastanak, kao i sastanak sa djelatnicima HZZO-a, da bi jednostavno upogodnili jedan potpuno novi poslovni proces koji će omogućiti svim onima koji su imali određene termine u KB Dubrava da se raspodijele prema svim drugim zdravstvenim ustanovama. Međutim, reći ću vam pri tome da je to krajnje zahtjevno iz razloga što će liječnici iz KB Dubrava dijelom i dalje participirati i neurokirurzi i kardiokirurzi u zbrinjavanju COVID-19 bolesnika. Prema tome, oni neće biti svi izmješteni u druge ustanove i neće raditi svoju djelatnost u drugim ustanovama, već će dijelom participirati i u KB Dubrava sa, dakle, u radu sa COVID-19 pozitivnim bolesnicima. To nam ovaj izazov čini većim, ali na nama je da odgovaramo istima. Ja vjerujem da će upravo ovaj jedan novi poslovni proces kojeg ustrojavamo polučiti da vrlo brzo riješimo pitanje onih koji su u Dubravi bili naručeni, a isto tako i svih ostalih onkoloških bolesnika. Hoćete li uspjeti to napraviti na vrijeme, obzirom da znamo da su onkološki pacijenti posebni, dakle njima vrijeme ne ide na ruku? Vjerujem da hoćemo, upravo zato smo povećali kapacitete tako da od danas radi 10 djelatnika u pozivnom centru. Hvala. Jamela.
Danijela Čilić, RTL. Znam da smo svi pitali za ove antigenske testove, jasno mi je da ne znamo nikad ni gdje, ali može li samo neka potvrda, hoće li oni sigurno biti besplatni? Ili... evo može, doktorica vidi. Moram priznati da nisam shvatila vaše pitanje. Što se tiče brzih antigenskih testova. Da. Kažem, znam da danas ste nam svima odgovarali da još nismo sigurni kada ni gdje, a znamo li hoće li biti besplatni? Mislite ovo što sam govorila za u određenoj županiji da bi se provodilo? Da, gdje god se uvedu. Pa to je sve dio tog plana, tako da zaista ne mogu vam sada ništa konkretnije reći, ali razmatraju se sve opcije naravno. Mislite da će biti besplatni za ljude koji će sudjelovati u tome? Pa najvjerojatnije... Za ljude koji će se testirati? Da, pa čujte, cijena postoji, vidjet ćemo kako će se to provesti. Evo, ako mogu samo intervenirati, kao i do sada, u svim onim slučajevima kada je indicirano testiranje po liječniku primarne zdravstvene zaštite, ukoliko postoji ili kontakt ili simptomi ili bilo nešto drugo, naravno da će kao i do sada testiranje biti u potpunosti besplatno. Znači, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje pokriva sve one indikacije koje spadaju u stručne indikacije za testiranje, tako će isto biti i sa brzim antigenskim testovima. Hvala. Evo isto još jedna dodatna informacija koju sam dijelom i već jučer i elaborirala. Kao što znate, Europska komisija i njena predsjednica su osnovali i dodatnu platformu znanstvenu i savjet za COVID-19. Tu je prvi primarni fokus dijagnostika, karantena, odnosno izolacija, cijepljenja i sve ostalo. Što se tiče brzih antigenskih testova, tu su još uvijek različita iskustva i u europskim zemljama, ovisnosti o kojim testovima se radi. Morate biti svjesni da ti testovi su praktično izašli nekakvih zadnjih 2 mjeseca u većem broju. Sve više različitih proizvođača je tu i Europa želi napraviti jednu analizu koja će biti vrlo brzo napravljena da sve zemlje dostave informacije o svojim iskustvima, o svojim validacijama tih testova bez obzira na deklaraciju koju daje proizvođač. Nakon toga ćemo, nakon što se sva ta iskustva vrlo brzo analiziraju, Europski centar za kontrolu bolesti će također dati svoje smjernice koje će europske zemlje uzeti u obzir pri odlučivanju kada idu na ciljne skupine, koje ciljne skupine, koji opseg stanovništva i slično. Morate još jednom da ponovimo, nije isto koga testirate ovim brzim antigenskim testovima. Kolegica Đaković-Rode je recimo prve analize kod nas završila sinoć i vidi se da kad to testirate u sustavu ljudi koji dolaze sa simptoma u bolnice, negdje oko 77% je onih koji su pozitivni u odnosu na PCR test, odnosno osjetljivost je oko 77% i da tu postoje značajne razlike u kojem danu bolesnici dolaze. Ako je to negdje do 8. dana, onda je osjetljivost veća, kasnije ona pada na 50% i manje. Isto tako, drugačije je ako idete u opću populaciju, pa bilo da se radi kod kojih nemate žarište, tu možete očekivati da negdje 20-30% ćete moći definirati onih koji su pozitivni. U žarištima taj će postotak biti sigurno veći. I Slovaci su, dakle, oni su jedini koji su napravili tu sveobuhvatnu analizu, nitko za sad, koliko mi se čini, nema namjeru ponavljati to isto. Dakle, to je bio njihov doprinos struci, znanosti i situaciji da se vidi što se može s takvim testovima uraditi kad se prekrije šira populacija. Međutim, svi se slažu da će ići i zbog resursa, i zbog vremena koje je potrebno, i zbog, naravno, dobre laboratorijske, kliničke, dijagnostičke prakse, kako hoćete, da se treba fokusirati upravo ono što i Hrvatska radi cijelo vrijeme, a to je na one koji su bolesni i na one koji zbog epidemioloških razloga imaju indikacije. Dakle, to je kurs koji mi držimo cijelo vrijeme i gdje, evo, na sastanku u petak su na neki način to vrlo jasno definirala i predstavnik iz Njemačke i svi ostali, mislim da će cijela Europa ići u tom smjeru.
varijacije su naravno moguće. Profesorica Markotić, ako može samo još za vas jedno pitanje na tragu ovog sastanka. Jučer ste rekli da će se pokušati postići sveopći konsenzus oko trajanja izolacije. Postoji li mogućnost da se ti dani smanje? Svi oni koji imaju podatke, dakle, ne mogu ja kalkulirati. Upravo zato da ne bi kalkulirali i da ne bismo na neki način pogađali što će biti. Sve zemlje će pokušati dati svoje iskustva, svoje eventualno praćenje rezultata i opet će se pokušati na osnovu znanja i iskustva koje za sad imamo postići najbolji model koji ne blokira ljude koji su bili inficirani da nastave svoj rad, jer tu su i zdravstveni djelatnici, svi oni koji su potrebni u različitim sektorima društva, a s druge strane da zaštitimo i da taj nekakav moguću infekciju zahvaljujući ranom puštanju iz izolacije svedemo na minimum. To je logika opća s kojom će se ići, a točno kako će to biti ćemo znati nakon što se svi podaci iz zemalja koje su njima dostupne analiziraju. Hvala vam lijepa i vidimo se najvjerojatnije u petak.